Fran Luetić prije 2 godine imenovan na mjesto vršitelja dužnosti direktora zračne luke. Otad mu je više puta mandat produživan, a sada je konačno raspisan natječaj. Za to mjesto navodno su zainteresirani bivši direktori Roko Tolić i Tonči Peović. Dok je Peović ostao suzdržan i nije ni potvrdio ni demantirao mogućnost sudjelovanja na natječaju, Tolić je svoju kandidaturu potvrdio. Upravljati zračnom lukom 9 godina. Pokrenuti najsveobuhvatniji, najsloženiji i najveći projekat njenog razvoja u čitavoj povijesti, ostvariti pri tome zavidne rezultate, biti prvi veliki projekat iz europskih fondova u Republici Hrvatskoj, u konačnici diviti se rezultatu kojega smo postigli i postali ponovno najčušći oslonac dominantne gospodarske grane od koje Dubrovnik živi, a to je turizam. Istovremeno biti proglašen najboljim menadžerom u Republici Hrvatskoj, najboljim menadžerom u jugoistočkoj Europi i sada imati priliku prijaviti se na natječaj, ponovo voditi jednu takvu firmu. Ne sudjelovati na njemu značilo bi odustati od samoga sebe. Inače, smjena Tolića javnosti nikada nije pojašnjena, a natječaj za direktora bio je poništen bez obrazloženja resornog ministarstva. S mjesta direktora zračne luke premješten je na čelno mjesto sektora trgovine, u kojemu se kaže dobro snašao, no ne želi odustati od sebe i na natječaj će se sigurno prijaviti. Dokumentaciju aktivno prikupljam, još je čitav tjedan ispred nas u kojem je to moguće napraviti. Istovremeno, kao čovjek koji zna što znači surađivati sa svim dionicima u vlasničkoj strukturi zračne luke, dakle i sa, prije svega, sa Ministarstvom prometa, sa Republikom Hrvatskom, sa državom, sa njenom vladom i svim njenim vladama, sa županijom, sa gradom, sa općinom Kurnavle, prije svega, u kojoj je aerodrom u domicilu. Jako sam svjestan da bez podrške tih struktura je zapravo čitav projekat izlišan. I sam Tolić svjestan je mogućih političkih pritisaka kod imenovanja na visoke funkcije poput ove. Podsjetimo, on navodno nije član niti jedne stranke. Ne bojim se ja ničega i ne bojim se apsolutno nikakvih političkih pritisaka. Politika je nekad velika fama, velika misterija. Vidim da sada i oni koji bi željeli biti kandidati ili koji pokušavaju biti kandidati obavijaju se nekakvom tom političkom mistikom. Ona zaista nije potrebna. Mislim da imamo vrlo racionalne lidere na čelu svih ovih struktura koje sam napomenuo i da su to ljudi s kojima se itekako da razgovarati i koji su spremni dati podršku adekvatnim kadrovima i ljudima koji su spremni donijeti progres. Do zatvaranja natječaja krajem ovog mjeseca neće biti jasno tko su sve kandidati. Dubrovački vjesnik donosi kako se u tom kontekstu spominje ime Ivane Akmađić, komercijalne direktorice za zemaljske usluge, a špekuliralo se kako bi jedan od kandidata mogao biti Ivan Maslač, no ne udovoljava uvjetima natječaja 5 godina iskustva u zrakoplovnoj djelatnosti. Po zaključenju natječaja intervju će se provoditi u Ministarstvu državne imovine, a ukoliko ne bude žalbi i poništenja natječaja, vrlo brzo trebalo bi se znati tko je novi direktor.